Ne možemo uvijek reći da je neka pritužba starije osobe. Ako oni napišu koliko imaju godina, onda možemo, a ako ukazuju na neki opći društveni problem gdje ne cijene da je njihova dob presudna, nego govore o nečem što je problem zapravo svih građana Republike Hrvatske, to je nešto drugo. Htjela bi odmah razbiti jednu predrasudu, da, jedan dio starijih nam i dalje piše rukom, to je nešto što se promijenilo kroz godine. Ja sam došla u taj ured prije 16 godina, tada je većina pritužbi bila pisana rukom, danas je velika većina pisana elektroničkom poštom, dakle pisana kompjuterski i dolaze nam mailom i kad vidite pritužbu koja je pisana na papiru i pisana rukom, to je vrlo često jedan indikator da riječ o starijoj osobi. Ali zašto želim razbiti predrasudu? Ne možemo svoditi sve na isti nazivnik samo zato što spadaju u jednu dobnu skupinu, u jedan raspon godine koji je zapravo dosta velik. Koje su najteže pritužbe? Meni su najteže one koje ukazuju na nasilje. Uvijek se pitate koliko brzo je ta osoba zbilja dobila pomoć. Nakon što se odvažila progovoriti o nasilju, a to spada zbilja u najteže teme, i vrlo često kad govorimo o nasilju do kojeg dolazi u obitelji u odnosu na starije, to je nasilje koje čine članovi obitelji. Tu je ljudima teško odvažiti se i nekoj instituciji prijaviti to, i onda kad čitate stvari koje nam govore to i oni koji govore o ekstremnom siromaštvu. A pogotovo one gdje govore o siromaštvu, a mi im ne možemo pomoći.